Slušate emisiju Kroz sveto pismo. Poštovani slušatelji, prošli put smo imali uvod u psalme u kojem smo učili da jedan psalam iznosi načelo, a oni koji ga slijede donose objašnjenje. Okrenimo se danas prvom psalmu i pogledajmo blaženog čovjeka nasuprot bezbožnog čovjeka. Ovaj psalam odgovara dijelu postanka iz Petoknjižja. Blažen ili sretan čovjek u ovom psalmu nije Adam iz Edenskog vrta, jer je Adam pao u grijeh. Umjesto toga, on predstavlja sliku Krista. Ovaj psalam nam pokazuje praksu, snagu i postojanost blaženog čovjeka. U prvom retku zapazite 3 stava blaženog čovjeka. Ovaj blagoslovljeni čovjek ne slijedi savjeta opakih, niti stanuje na putu grešničkom i ne sjeda u zbor podrugljivaca. Psalam 1, prvi redak. Poštovani prijatelji, blaženi čovjek ne sluša savjete bezbožnih. Kad bi Isus donosio odluku, uvijek bi rekao: idem tamo vršiti volju Oca svoga. Kao vjernici i mi moramo hoditi po vjeri. A sada pogledajmo tko su bezbožnici. Pa to su oni koji nemaju straha Gospodnjeg pred očima. Žive kao da Bog ne postoji. Griješnici su oni za koje vrijedi. Neki se put učini čovjeku prav, a na koncu vodi k smrti. Mudre izreke 14.12. redak. A onaj koji se s prezirom podruguje je ateist koji niječe Boga i pokazuje mržnju prema njemu. Pismo kaže da se Bog s podsmjehivačima on podsmijeva, a poniznima dariva milost. Mudre izreke 3. glava 34. redak. Nadalje vidimo da je blaženi čovjek uživanje u zakonu Gospodnjem. Psalam 1, drugi redak. Zakon Gospodnji mu nije teret. Ivan kaže u 1. Ivanovoj 5. glava 3. redak. Jer u ovome stoji ljubav prema Bogu, da vršimo njegove zapovjedi. A njegove zapovjedi nisu teške. Danas vidimo suze, slomljeno srce i razorene domove kao rezultat prekršenog Božjeg zakona. Imajte na umu također da blagoslovljeni čovjek danju i noću razmišlja o zakonu. Dakle, što to znači meditirati? Danas možemo postati prezauzeti crkvenim aktivnostima, ali to nije način na koji duhovno rastemo. To nas samo čini zaposlenima. Ako ste ikada vidjeli kravu na pašnjaku, tada nešto jede. Ona to dugo žvače. Nakon što pročitamo Božju riječ, i mi trebamo činiti isto. Meditirati i žvakati je kako bismo rasli i razvijali se. Nastavljajući dalje, vidimo snagu blagoslovljenog čovjeka. Blažen je čovjek poput stabla zasađenog pokraj voda tekućica. Psalam 1. glava 3. redak. Posađeno drvo nije samo niklo drvo. Ono predstavlja ponovno rođenog vjernika. A tekuća voda predstavlja Božju riječ. Poštovani slušatelji, Božja riječ osigurava piće, hranu i čišćenje. U psalmu 104, 16. redak piše: stabla su Gospodnja puna soka. Vidite da je snaga blagoslovljenog čovjeka u Božjoj riječi. Zatim vidimo da Božja stabla rađaju plod u svoje vrijeme i da im lišće ne vene. Božja su stabla zimzelena i svjedoče cijelo vrijeme. I nalazimo da napreduje u svemu što čini. Psalam 1, 3. redak. Bog je obećao materijalne blagoslove svom narodu još u Starom zavjetu. Danas on ne obećava materijalne blagoslove svim vjernicima. Ali on nas je blagoslovio svakim duhovnim blagoslovom u nebesima u Kristu. Efežanima 1. glava 3. redak.
Idući dalje, vidimo stanje bezbožnog čovjeka. On je kao pljeva koju vjetar raznosi. Psalam 1, 4. redak. I onda čitamo da Gospodin zna put pravednika, a propast će put opakih. Psalam 1, 6. redak. Poštovani prijatelji, put bezbožnika je poput širokog i prostranog ljevka koji se na kraju sužava i konačno vodi u smrt. Ali put pravednika je obrnut. Počinje na uskom kraju ljevka koji se zatim širi i vodi nas u izobilan život. Prijatelju moj, kojim putem idete? Ovime završavamo naše učenje o prvom psalmu. Za više informacija posjetite web stranicu www.ttb.org. Srdačan pozdrav i do slušanja. Slušali ste emisiju iz ciklusa Kroz sveto pismo. Budite s nama i u sljedećoj emisiji.